Reagujući na današnju izjavu šefa poslaničke grupe SNS Aleksandra Martinovića, koji je rekao da imate animozitet prema SNS-u jer rat iz 1991. za vas još nije završen, na Twitteru ste napisali prijatna dobrodošlica. Da li to znači da ste zaključili da niste dobrodošli u Srbiji? Pa mislim da sam još uvijek dobrodošla u Srbiji. To je bila izjava jednog poslanika koji često ima jako, ja bih rekla, mržnju govora koja mi je poznata. Žao mi je da je danas iskoristio ovu priliku kad je bila rasprava u senzusu, jer mi u Europskom parlamentu smo navikli da imamo neku drugu kulturu političkog dijaloga koja je očito tu u skupštini između političara nije neka obična navika. Ja žalim da je tako i danas sam i predsjednici skupštine to rekla i pozvala ju da kao predsjednica i svi kao odgovorni političari učinimo zajedno sve, da nismo mi oni koji šire mržnju govora. Ja žalim to što političari koriste da se i dalje širi ta mržnja i razvoj društvo. To nije naša odgovornost, zbog toga i građani i ljudi nemaju povjerenja u politiku i zbog toga smo u situaciji gdje i možda veliki dio opozicije neće izaći na izbore.